Stari hrvatski grad Nin oduvijek je privlačio svojim plažama i kulturnom baštinom. Nin, međutim, otkriva svoju novu draž, prirodu. Slana, muljevita područja pružaju iznimnu prirodnu vrijednost te postaju sve veći identitet Nina. Zahvaljujući ispreplitanju bogate povijesti, prirodnih vrijednosti i turizma, mali kraljevski grad Nin odiše posebnim šarmom. Ne čudi stoga što je postao evropska destinacija izvrsnosti. Nin je smješten gotovo na završetku Ravnih kotara, ravnog pojasa kopna u Zadarskom zaleđu. To je najravniji dio naše obale. U rano proljeće biljke proljetnice zašarenile su livade. Sunovrati cvjetaju naveliko. Nakon zimskog sna, priroda se budi. No pogled najviše privlači moćni velebit. Još je pod snijegom, jer zima na planini traje dugo. Začudo djeluje da se ispod tog krša uz Nin nalaze prave močvare. Ovdje se spaja nekoliko fenomena Jadranske obale. U tijeku su selidbe ptica na sjever iz afričkih zimovališta. Nebo je stoga puno ptica selica u preletu. Plijenor je zastao u Ninu na odmor. Koristi bogato i plitko more te močvaru da obnovi zalihe energije prije nego nastavi do gnjezdilišta na sjeveru Europe. U Ninu se dodiruju priroda i ogromna kulturna baština. Nin je stari hrvatski kraljevski grad. Povijest izvire iz svakog koraka, pa je Nin oduvijek privlačio ljubitelje kulturne baštine. Na ostacima antičkih kuća, koji su i danas vidljivi, u 9. stoljeću izgrađena je crkvica Svetoga Križa. Danas je poznata kao najmanja katedrala na svijetu. Biskup Grgur Ninski stolovao je u Ninu od početka 10. stoljeća. Njegov brončani kip ponosno stoji u središtu gradića. Prema narodnoj predaji, u Ninu se krunilo 7 hrvatskih kraljeva. Prepoznatljivi simbol ovog drevnog grada, crkva Svetog Nikole, smještena je u polju tik uz Nin. Uokolo starih građevina vlada pjesak i mulj. More oko Nina toplo je i plitko te tvori prostranu lagunu uz kraljičinu plažu. More ulazi duboko u lagunu preko kanalića koji se granaju. To je prava morska močvara pod utjecajem morskih mijena. Ovdje za biljke vladaju ekstremni uvjeti. Tome su se prilagodili specijalisti poput halofita. To su biljke koje rastu uz more i podnose visoke koncentracije soli. Biljke se ovdje moraju boriti s velikom slanoćom, kao i suncem, nakon što se za vrijeme oseke more povuče. Caklenjača je u prvom redu uz more. Njeni su listići vrlo kožasti, što je prilagodba biljke za pohranjivanje vode. Uz caklenjaču dolaze još trska i primorska pepeljuga, primorski oman i druge biljke. Tek malo podalje od djelovanja mora dominiraju sitovi. Podsjećaju na trave, no mnogo su čvršće i oštrije. U toj močvari dom nalaze i rakovi i druge životinje. Vretenca u ljubavnom zagrljaju polažu jaja, a ličinke će živjeti na dnu lagune. U ovoj bogatoj močvarnoj juhi ptice močvarice nalaze mnogo hrane,
mala bijela čaplja strpljivo lovi. Nakon jela treba se i okupati. Mulj postepeno i nevidljivo oku pod tepihom vegetacije prelazi u pijesak. To je zapravo već dio kraljičine plaže. U proljeće se taj tepih šareni od cvjetova biljaka i kukaca koji na njih slijeću. I tu rastu neke svojstvene vrste, kao što je bodljikava pirika, glavičasti šilj, obalna i primorska mlječika i druge. Nisu to laki životni uvjeti na golom pjesku. To ne smeta guštarici. Pjesak je dobar medij za lov na kukce, ali i skrivanje. Guštarici ne smeta ni vrući pjesak, kako proljeće odmiče, a dani su sve duži i topliji. Kroz močvarnu lagunu do kraljičine plaže prolazi drvena staza. Turisti već u proljeće dolaze u Nin zbog prirodnih ljepota. Ravnateljica turističke zajednice Marija Dejanović glavni je akter u transformaciji Nina. Njen neumorni rad posljednjih godina otvorio je nove poglede na ovaj drevni gradić. 2010. godine Nin je postao europska destinacija izvrsnosti i nakon toga smo fokus sa kulturne baštine prebacili na prirodnu baštinu. Nin je prvenstveno destinacija koja privlači u ljetnom razdoblju sa prirodnim pješčanim plažama i kulturne turiste zbog kulturne baštine. Međutim, cilj nam je upravo produžiti turističku sezonu, odnosno u jesenskom i proljetnom dijelu razvijati programe koji su povezani sa ljubiteljima prirode, sa samim birdwatcherima. Dugoročna vizija Ninske lagune je da ona bude jedan zaštićeno područje, ali zaštićeno od vlastitih stanovnika koji je na neki način koji brinu i čuvaju je od bilo kakvog zagađenja i u biti da je očuvamo što više u ovom izvornom obliku kakva je ona sada. Muljevita i pješčana staništa u Hrvatskoj su iznimno rijetka, a ponajviše ih imamo na području Zadarske županije. Od Paga do Vranskog jezera nalazimo slatkovodna ili bočata staništa, često zvana blata. Za razliku od većeg dijela hrvatske obale, koja je uglavnom stjenovita i strma, to je pojas fliša i ravnog terena. Plodna zemlja i pogodan teren privukao je i čovjeka, pa su ravni kotari žitnica Dalmacije. Sjeverozapadna Dalmacija je međunarodno važno područje za ptice. Osim toga, ovo je područje jedino pravo zimovalište čurlina u Hrvatskoj, a značajno je i za zimovanje močvarica i morskih ptica. Zbog toga je sjeverozapadna Dalmacija uvrštena u Europsku ekološku mrežu Natura 2000 u Hrvatskoj. Ova su područja istovremeno vrlo ugrožena. Zbog neznanja, smatraju se bezvrijednim zemljištem pa se često nasipavaju građevinskim otpadom. Također, pretvaraju se u plaže ili u urbana područja. Poseban značaj u Ninu ima solana koja se naslanja na samo središte staroga grada. To je najstarija gospodarska aktivnost u Ninu. Iako s modernim strojevima, proizvodnja soli je kakva je bila još u rimsko doba. Povijesti ponosno svjedoče ostaci rimske zapornice, kamene pregrade za propuštanje morske vode unutar solane. Solana je zadržala većinu svojih prirodnih karakteristika plitkih laguna i sada je zamjensko močvarno stanište. To se dobro vidi po sagu biljaka caklenjača u plitkoj vodi, ali i mnogim vrstama ptica močvarica. Sada u proljeće solana vrvi pticama u preletu na sjever. Ovdje dolazi mnogo pataka, čaplji i ostalih ptica močvarica.
Ptice se ne boje radnika i stanovnika Nine, pa je Solana važna postaja za okrjepu i odmor. Među njima je i vlastelica. Danas prirodni simbol Nina. Solana je njeno najvažnije gnjezdilište u cijeloj Hrvatskoj. Iz daleka su uočljive njezine duge, ružičaste noge i ljupko bijelo tijelo s crnim krilima. U brzom hodu kljucaju male kukce, račiće, školjkaše, puževe, punoglavce, sitne ribe, pokoju sjemenku. Za gnježđenje odabire otočiće ili sprudove, a gnjezdo gradi na tlu. Općenito, u Ninskoj laguni je zabilježeno više od 200 vrsta ptica. Na ninskim solanama gnjezdi se i kritično ugroženi morski kulik. I ova vrsta gnjezdi se na tlu. U jako slanoj vodi solane preživljava malo životinskih organizama, a jedna od njih je riba obrvan. Koja u prisustvu drugih vrsta dolazi u velikom broju. Obala se u susjednih sabunika uzdiže u visoke strmce pješčenjaka. Ova mrvljiva, ali još uvijek dovoljno čvrsta podloga idealno je mjesto za gnježđenje ptica pčelarica. Jakim kljunovima buše i metar dugačke kanale. Na kraju tog kanala je proširenje s gnjezdom. To su društvene ptice i po nekoliko desetaka parova gnjezdi se u koloniji. Svaki par ima omiljeno mjesto za odmor, najčešće granu trsa. No, kako je mjesto malo, nastaju male čarke. Ove su ptice izvrsni letači, a hrane se letećim kukcima. Kao što im i ime kaže, love pčele, ali one su samo dio širokog repertoara. Na jelovniku su i leptiri, muhe, ose, čak i stršljeni. Fotograf Ivan Stulić sprema se na fotografiranje ptica. Ivan redovito obilazi koloniju i prati stanje. Ima ih dosta, s obzirom da je vitar, tu se gnjezde već par godina, ima jedno 5 ili 6 godina da ih ja pratim. I većinom kolonija se povećava iz godine u godinu, u startu ih je bilo nekakvih 50, sad ih je možda 150 komada. Pristupačne su dosta, na dobrom mjestu. Ja sad sam došao, pokušat ću napraviti par slika. Sad je trenutno faza kada bi u osnovi mužnjaci već trebali lagano vabi ženke sa ulovljenim kukcima. Pa nadam se da se upare i da ćemo uspjeti snimiti nešto od toga. A nakon toga će onda krenuti kopanje rupa i polaganje jaja nakon toga svega. Jel? Kako bi snimio željene fotografije pčelarica, Ivan se mora dobro maskirati i nepomično čekati da se ptice priviknu na njega. Ulazi u zaklon i ondje čeka da se ptice vrate. Nin je nerijetko na udaru jakog vjetra. Česta je bura, no najučestaliji vjetar u ljetnim mjesecima je maestral. Kad vjetar jače zapuše i kupači pobjegnu s plaža, na njihovo mjesto dolaze kite surferi. Upravo je vjetar glavni preduvjet za ovaj adrenalinski sport. Najviše se vozi uz plažu Ždrijac, tik uz stari grad gdje brojni kite surferi dolaze loviti vjetar i izvoditi prave akrobacije. Thank you.
Dok turisti većinu vremena provode na plažama, mještanin Marin Stulić više voli divljinu. Ninje u onom pravcu, vrsi u onome. Malo dalje ljudi se kupaju, ima 500 metara od nas. I došli smo evo praktički u divljinu i to je taj spoj malog čarobnjaštva ove divljine što nam još tu malo ostalo. Znači to je cirka opsega 5 km kvadratnih i tu što se tiče flore i faune nevjerovatno koliko je to raznolikost. Ovo je tipični čagalj ovdje, vidiš? Gotovo kao mačka, ali nije mačka. Vidiš krug. Prvi moj dodir s divljine, znači kad sam imao 10 godina, bježao sam znači u te gajeve male. Onda bi znao pobjeći u Nin. Stekao naviku, znači, fotografirat i kampirat u polju. Uvijek se pitaju gdje sam ja to sve snimio, te životinje. I niko nije vjerovao da sam u stvari to snimio praktički njima iza kuće. A neki put se desi stvarno rapsodija, eksplozija živih bića kraj tebe na svega udaljenosti pola metra. Čovjek bi se začudio što sve prođe tu kad si dobro zakamufliran. Ali. Raznolikosti staništa doprinosi i rječica Ričina, odnosno Miljašić Jaruga. Ona je izvor slatke vode i stanište slatkovodnim organizmima. Uz obale su bujne livade s bogatstvom cvijeta i leptira. Tu na pašu dolaze i konji. Rječica se u samom gradu uljeva u more, u koje donosi pjesak i mulj od kojega je i nastala Ninska laguna. Rječica Miljašić Jaruga nažalost je poplavila Nin 2017. godine i uzrokovala velike štete. Priroda je pokazala moć, a regulirano korito rijeke nije izdržalo iznenadnu navalu vode. Stradala je stara gradska jezgra, posebno mostovi. Dolaskom ljetnih vrućina počinje i kupališna sezona. Turisti se slijevaju na pješčane plaže. Nin okružuje 8 km pješčanih plaža, od kojih je najduža Kraljičina plaža, duga čak 3 km. Popularan je i Ždrijac, oko 800 metara dugačak pješčani sprud nalik ždrijelu. Pješčane plaže i plitko more idealne su za obitelji s malom djecom. Da bi zaplivali u dubini, treba ići podalje prema pučini. Na Kraljičinu plažu osim kupanja, ljudi dolaze i u močvaru. U njoj je ljekovito blato koje se u zdravstvene svrhe upotrebljava od rimskoga doba do danas. To je mulj tamnosive do crne boje koji se istaložio, a i danas se taloži u laguni. Nastaje i od morskog i kopnenog sedimenta. Ne izgleda najljepše, a ni ne miriše primamljivo. Ipak turisti mu ne mogu odoljeti. Ljekovita svojstva blata potiču cirkulaciju i metabolizam, jačaju imunološki sustav, djeluju protuupalno, smanjuju bol. Osim toga, ovo blato pospješuje detoksikaciju i razgradnju celulita, a koži vraća svježinu i elastičnost. Navečer se kupači povlače s plaža i pomalo pune ulice Nina. Povijesni gradić ljeti postaje kao košnica od vreve različitih jezika turista. Šetnja uz znamenitosti, uživanje u ukusnoj večeri, ljetna su svakodnevice. Sve je više turista ekološki osviješteno. Biciklom ili pješice obilaze ninske ljepote. Na njihovu sreću, iako ima mnogo toga za ponuditi,
Sve je blizu i nije potreban velik trud da se obiđe cijeli gradić. To je jedan od načina kojim Nin uspješno povezuje kulturu, prirodu i održivi razvoj. U Solani je nakon mjeseci isparavanja vrijeme za berbu soli. U rano jutro, dok ljetna žega nije još u vrhuncu, radnici kreću s poslom. Dio njih ubire fini kristal na površini, cvijet soli. To je izvorna morska sol vrhunske kvalitete. Ostatak radnika skuplja običnu kuhinsku sol. Tehnološki postupak proizvodnje soli iz morske vode u Ninskoj solani odvija se kroz 4 faze isparavanja i kristalizaciju gdje se ugušćena morska voda, salamura, pretvara iz tekućeg u kruto stanje. Svježa sol prikuplja se na hrpe gdje se ostavlja određeno vrijeme da bi se procijedila. Naposljetku se suha sol prevozi u skladište. Već krajem ljeta laguna počinje žutjeti i sušiti se. Smeđa boja opet dominira krajolikom. Turisti su napustili plaže, a umjesto žamora kupača opet se čuje glasanje ptica. Počinju jesenske selidbe ptica. Ovaj put u preletu prema jugu. Nin opet postaje važno odmorište za ptice selice. Jata pataka prekrivaju vodene površine oko grada. I vodomari se sada skupljaju u Ninskoj laguni. Ova ptica s visine vrebana ribice na koje se obrušava na glavce. Kako jesen teče, tako sve više jata ptica slijeću na plitku močvaru. Žalari aktivno traže plijen, neprestano koračajući. Žalari su dio ptica čurlina, gdje spadaju prutke, kulici te druge vrste. Dugim nogama lakoćom hodaju po mulju i dugim kljunom traže zakopanu hranu. Početkom listopada međunarodni je dan promatranja ptica. Tom prilikom ljubitelji pernatih letača dolaze u Nin. Oboružani turbinima i dalekozorima, zainteresirani prolaze kroz solanu i traže ptice. Što je to toliko popularno? Prva osnovna stvar, kod promatranja ptica vi svaku pticu možete prodati beskonačno puta. Birdwatching turizam, ili na hrvatskom bi bilo turizam promatranja ptica, je grana zelenog turizma koja se vrlo snažno razvija na cijelom svijetu i prednjači u tome zapadna Europa koja ima brojnih ljubitelja prirode i ptice. Ako sad pogledamo Hrvatsku, ono tim razmjerima još nema jako razvijen birdwatching turizam, makar imamo vrlo dobre predispozicije za to. Poseban naglasak na sjeverozapadnu Dalmaciju, koja je vrlo značajno stanište za ptice, pogotovo za ptice močvarice, koje ovdje obitavaju i tijekom gnježenja, ali i tijekom preleta. Zbog toga smatram da ovo područje je vrlo dobro za razvijanje ovog oblika turizma, zato što uz klasičnu turističku ponudu, znači što imamo i more i plaže, možemo nuditi još te prirodne sadržaje koji bi obogaćivali ovu turističku ponudu i također privukli nove oblike turista i također u predsezoni, kako sam već naglasio. Nin je predvodnik novog vrednovanja prirode kao baštine, ali i važnosti za gospodarstvo. Turizam promatranja ptica i prirode postaje sve važniji resurs, produžavajući sezonu na cijelu godinu. Nin je primjer održivog razvoja. Ovaj gradić nastavlja spajati prirodnu i kulturnu baštinu, pružajući najbolje od oba svijeta na dlanu. U lagunu su stigli i Plamenci, rijetki gosti Jadranske obale. Ove elegantne ptice bit će ninski gosti na duže vrijeme, uživajući u gostoljubivosti i očuvanom staništu ovog drevnog kraljevskog grada
u zagrljaju ljepote.